Svake godine u travnju Milano postaje globalno središte dizajna i mjesto koje diktira trendove u uređenju interijera. Ovogodišnje izdanje sajma Salone del Mobile donijelo je presjek suvremenog dizajna, od inovativnih materijala i održivih rješenja do sve izraženije personalizacije i povezivanja tehnologije s estetikom. Gotovo 2000 izlagača iz 32 zemlje na skoro 170.000 kvadrata izložbenog prostora brojke su koje potvrđuju da je Salone del Mobile najveća i najutjecajnija platforma za industriju interijera u svijetu. Salone del Mobile je bio i zaista ostao još uvijek glavni sajam u svijetu namještaja, posebno u ovim trenucima kada je sajam kao platforma zaista u opasnosti, nazovimo to tako, jer kao jedan veliki IMM u Kölnu je prestao sa svojim operacijama i sa radom i Milano je zaista ostao jedina velika platforma za nas brendove da pokažemo svoje nove kolekcije, ali također da se vidimo sa svojim postojećim partnerima. Tako da još uvijek je veoma bitno da budemo prisutni na ovom sajmu. Od 1961. godine, kada je pokrenut kao platforma za promociju talijanske industrije namještaja, razvio se u globalni instrument koji anticipira promjene u načinu života. Danas je to mjesto gdje se susreću proizvodnja, kultura i tehnologija, a ono što se predstavi u milanskim paviljonima često postaje standard industrije. U središtu je povratak materijalu i zanatu, sve više suradnje s obrtnicima, a naglasak je na taktilnosti, teksturi i dugotrajnosti. Taj sporiji dizajn djeluje kao kontrapunkt digitalnom svijetu i masovnoj proizvodnji. Istodobno dominantna estetika sve je mekša. Zaobljene forme, niske siluete i naglašena udobnost govore o potrebi za prostorima koji smiruju i štite. Mi smo na Salone i Mobile bukvalno počeli da izlažemo poslije pandemije. Znači, prvo izlaganje je bilo prije 3 godine i evo sada, znači, ovo je 3. godina na ovom sajmu. Naravno, svake godine smo veći i veći, tako da počeli smo sa malom kvadraturom. Mislim, tako to sajam operše, da vam dadne manju kvadraturu na početku, ali evo ove godine imamo najveću izložbu do sada sa štandom koji je otprilike nekih 200 kvadratnih metara veličine. Komunikacijska kampanja pod nazivom A Matter of Salone stavila je u fokus samu materiju kao ishodište dizajna. Materiju koju možemo dodirnuti, razumjeti i interpretirati, ali i onu koja nosi značenje i potencijal. Dizajn se tako ne promatra samo kroz formu i funkciju, nego kao proces transformacije materijalnog u vrijednost i smisao. Pa jako je važno jer nas to s jedne strane postavlja na poziciju relevantnog brenda u tome s čime se mi bavimo, daje nam na važnosti, a i daje nam mogućnost da nas vidi velik broj ljudi, dizajnera, arhitekata, ljudi koji imaju dućane po cijelom svijetu, tako da imamo priliku pokazati šta radimo i stvoriti kontakte, plasirati se. A evo, ove godine smo, kao i prošle zapravo, smješteni u paviljonu 24 na sajmu u Milanu, Salone del Mobile, najveći sajam u svijetu, praktički u ovome čime se mi bavimo. I tu se stvarno nalazimo u top ligi sa baš dizajn brendovima najvišeg ranga. Međunarodna izložba Kupaonica donijela je koncept kućnog spa prostora u kojem se funkcionalnost spaja s doživljajem. U fokusu su bili dugotrajnost, ergonomija i održivost. Od pametnih sanitarija i digitalnih tuševa do materijala koji smanjuju potrošnju vode i olakšavaju održavanje. Because at the Salone you meet all of the important people, relevant people from the design world. So we have all our partners, interior designers, architects, and for us it's the moment where we can present all of the work that we have done in the last year. So that's why it's such an important moment. Veliku pozornost ponovno privlače bijenalni segmenti. Eurokućina i FTK prikazuju kuhinju budućnosti kao tehnološki napredan i multisenzorni prostor s integriranim pametnim sustavima, umjetnom inteligencijom i materijalima koji su istodobno održivi i taktilni.
Kuhinja se sve više otvara prema dnevnom boravku, postaje fleksibilna i prilagodljiva, ali zadržava svoju simboličku vrijednost mjesta zajedništva i identiteta. Pa mislim, Gorenje kao brend koji je opće poznat, dakle, na ovim našim prostorima, ali naravno važno nam je predstaviti ga i globalno se širiti što je više potrebno na takvom jednom velikom sajmu poput Eurokućine. Bilo je jako, jako važno zapravo pojaviti se i krajnjim potrošačima pokazati sve ono novo što Gorenje nudi i što donosi, i naravno u svoju tradiciju od 76 godina ove godine zapravo donosi onaj jedan dašak zapravo nove tehnologije, novih brendova i svega ostaloga, i zapravo se želimo približiti što je više moguće tim krajnjim potrošačima za ono sve što im treba u kuhinji. Važna novost ovogodišnjeg Salone del Mobile su i novi formati poput Salone Raritas i Salone Contract. A možda upravo ta sposobnost transformacije razlog zašto Salone del Mobile već godinama ostaje ključan događaj za dizajn interijera.